A vidiš ovo, ovo smo mi u Velikom petku. Ovo je Nedo, ovo je Nikša, ovo sam ja, ovo je Hanji Bajen, nekako ovo je da. Evo. Ali ti, vas trojica ste uvijek zajedno, uvijek. Kad ste igrali na boći, ja se sjećam kako djete Nikša, vas trojica zajedno, niko vas nije mogao povijediti. Ovo je, jes, ovo je na Uskrs. Na Uskrs 48. Osme, je. Piše na Uskrs 48. Je, ali pogledaj, sva mladost je bila u odijelima i s krovatama. Normalno. Jes, uvijek je to bilo tako. To je bilo 48. Znaš, uvijek garata. Nije onda, nije se onda bilo ni lako obući za Uskrs. Ako te put nanese, pa zađeš uzduž poluostrva Pelješca, te samo letimice tu i tamo zaviriš u sela i varoše, pogledaš na tamošnje vinograde i masliništa, progovoriš li samo par riječi sa rčanima, pa i najprostijim seljakom, odmah ti je jasno što se uopće i priznaje da je Pelješac najnapredniji kraj naše Dalmacije. Doduše tome razlogom divan položaj poluostrva. Ja hoću samo da istaknem veliki napredak krasne varoši Janjine i bliže joj okolice koja je zaista odvojila na cijelom poluostrvu. Tu je i slijepcu jasno što može dobra volja i složan rad da provede, te čovjek mora da se divi odličnim valjanim tamošnjim stanovnicima koji su se znali sebe i svoj kraj podići te su danas prvi na poluostrvu. U Dubrovniku 11. februara 1911. A koliko je u to doba bilo na Pelješcu, Janina je tad brojila koliko, 1000 i nešto? A ston? A ston 400 i neko, ovdje bi 400, znači, trpam 500. Trpam 500, znači nije, Janina je bila na... Na svijet. Ja 1880. Jana ima na 713 stanovnika. A ovdje bi 410. A 390 nekoliko. A trpan i tako nekoliko. I koliko je u to doba bilo u Janini kafana? Dvi kafane i tri krčme. Ali te krčme, kad rečeš tri, svako me to čuo, kako tri krčme? U te krčme nikada da nije Janina rehodio. Nego da koga su krvi u prolaznici? Samo, to prolaznici, jer uvijek je bilo ovdje oni koji su radili, koji su dolazili i naselili se ovdje. Tovarice, tovarice, mihovi za vino. A kafane su bile za Janina, reo tako? Normalno. A u koliko je stala se balalo? U tri. A koliko je bilo butiga? 10. 9 trgovina i bata. Bata, ne borova, bata. Znači prva bata je bila ovdje. Svi su Pelješca dolazili kupovati. Ako si se ženio ili djevojka odavala, ti si mogao doći od prstena pa do svega što... Miriše u butigu. Butigu. Za vjenčanje sve. Jer u Zagrebu je bio Ohler, kako se zvao, Ohler i... Ali njemu je dolazio... Ohler i Ohler, ovako njemu se zvali. Njemu je zgarao izgovoriti. Oni su tamo nabavljali to. Što god je bilo u Zagrebu tih stvari... Sve tu nije, on imao svega butigu. Zašto se Janine, oni, zove mali Parizu? Džiravaga, stari breki Džiravaga, to su bili trgovački putnici koji su džiravali. Stari su govorili drugi jezik, nego mi govorimo danas. Jezik se izmijenio puno. I on je bio u kafani dolje. Tu su bili trgovci Ivo Rusov, Lujkić koji je bio vlasnik kafane i drugi. I pita on, gdje je mladost, vidi, nema mladosti. Govori, mladost je na misi. Sad on misli sad kad mladost smise bude govorit da će to biti u narodnim nošnjama, da će to biti ono obučeno, seoski tako. Kad je on vidio sve tu u dijelima, djevojke obučene, grajski, o, govori, o, ovo je Piccolo Parigio. Od tega je došlo mali Pariz, Piccolo Parigio. Ja nikada u Oreviću nisam rekao da sam Orevićanin, ja uvijek to ponosno da sam Janjar. I evo, to sam imao sinoć rekao. 30 i koliko godina sam u Oreviću, ni jedan jedini put ne znam kako izgleda Veliki petak u Oreviću, jer sam svake godine u Janini. Ovo je 2003. godina, punih 60 godina da ja pjevam u crkvi, u zboru crkovnom. Punih 60 godina, sad je ovo 60. godina.
Tako da se ja osjećam ponosan da sam dočekao to da na kraju, nisam rekao da mora biti kraj, ali ipak da se ovo sve dogodi, da se to snimi, da to ostane kao jedna vječna uspomena šta je sve u Janjini bilo. Koji smo bili ja i Vedran i Stipo i mi ovi koji smo se održali i pojedini još stari koji su bili živi, održali smo, nismo se bojali, nije nas bilo strah, jer smatrali smo da to činimo u korist vjere, u korist jer smo u to vjerovali, da nismo vjerovali ne bi bili ni hodili, ne bi ni danas ovdje bio da ne vjerujem. I Sina i Duha Svetoga. Spomeni se, Gospodine, smilovanja svojih, zaštiti i posveti za ovih svoje sluge, za koje Krist, tvoj Sin, svojom krvlju zasnovao vazmeno otajstvo, koji živi i kraljuje vijeke vjekova. Muka Gospoda našega Isu Krsta poivanu. U ono vrijeme iziđe Isus učenicima svojim preko potoka Cedrona, gdje bijaše vrt u koji uđe oni učenici njegovi, a Juda koji ga izdade znadijaše mjesto, jer se Isus često ondje sastajaše s učenicima svoji. Juda dakle uzevši četu i od velikih svećenika i farizeja momke, dođe onamo sa svjetiljkama i sa zubljama i s oružje. A Isus, znajući sve što će biti od njega, stupi naprijed i reče im: Koga tražite? Odgovoriše mu: izađe dakle Pilat opet na dvor i reče im: Evo vam ga izvodim na dvor, da upoznate da ne nalazim na njemu dakle Isus pod trnovom krunom i u skrletnoj halini i reče im: Evo čovjek.
kad ga vidješe veliki svećenici i momci, vikahu govoreći. Propni, propni ga. Kaže im Pilat, uzmite ga vi i propnite, jer ja ne nalazim na njemu krivice. Odgovoriše mu židovi, mi zakon imamo i po zakonu mora umjeti, jer učini sebe sinom ulogu evanđelista, da. Malo je teško, ali meni to mi se ne predstavlja ništa, jer ja imam prilično dobar sluh.
budući da sam imao prilično dobar sluh, onda sam ja odlučio da ja idem to pjevati. I ja uzeo par puta knjigu i crkve, odnio bi kući, onda bi ono pomalo pjevušio i tako sam ja to naučio i tako sam počeo pjeva i pjevam tako svaku godinu. Ništa nije teško. Ja kad dođem pjeva, ja to pjevam jednostavno jer to smatram da je to normalno, s nikakvim opterećenjem. Čovjek pjeva iz srca, pjeva iz onega što iz njega izlazi. Čovjek sudjeluje u onoj muci. Ja, bar ja, tako osjećam. Bile djevojaka od crkvi, mi smo pjevali radi djevojaka i radi svega, je, to su bile naše simpatije i tako, a to su godine. I tako kad čovjek pjeva i za Boga i da ga čuje ona djevojka koja mu je simpatija. E. Poči mi je molitva, jer mi je proroka. Spomenice, Gospode, što nas
smo sirote bez oca. Matere naše kao udo. Narode moj, kukajte pastiri u prahu i kostjeti, jer dođe dan gospodni veliki vrlo gora. Ja se potpuno prenesen, tako da ja, vjerujte meni, ja kad pjevan, ja niti koga vidim okolo, niti koga čujem. Ja se prenesen vas u one riječi, u one note. Ja to osjećam jednu duhovnu hranu koju on, ja to ne mogu pisati. Ja se osjećam sretan gdje to mogu. Meni bi ova pokojna moja žena uvijek bi mi rekla, hajde, pjevaj. I pjevaj uvijek. Ja kad je ona umrla, ja sam nakon dva mjeseca, nisam niti puna dva mjeseca pjevao poslije njezine smrti. Jer ona je meni dok je bila živa uvijek to govorila, hodi i pjevaj, jer pjevanje ko pjeva dvostruko moli. Blagoslovje! Toga slavna oltara nas napuni svih dobara. Uče moj, što učinite? Čemo žalosti mi tebe ogovorime, Emi. Ja pred tobom otvorim da je ući u Janinski zbor isto kao u legiju stranaca. Znači, niko ti ništa ne govori, ne znaš kada ćeš ući, vjeciš, eto i...
I uđeš iznenada, eto, primu te, ali teško. Niko nas nije vodio, niko nas nije vodio i niko još i dan danas nam ne zna neke možda bi bilo nekih korekcija, ali mi to pjevamo ono što se kaže ko iz puške. Dođemo na Uskrs na misu i pjevamo muku, pjevamo štenja, pjevamo sve što treba, bez ikakvih prova, ikakvih voditelja, ikakvih dirigenata ili bilo kakvih drugih dodataka tome.